reći nešto u vezi s tim, sorry, što nema možda veze sa ovim, a to je da je zanimljivo kako je porastao broj ljudi, osobito muških, koji će reći sorry ondje gdje ne bi nikako rekli oprosti. Jer izgleda da je, pogotovo u muškoj svijesti našeg naroda, nije baš ni uputno ispričavati se. Nemamo se ni za što ispričavati. Ali sorry, budući da je to strana riječ, ne doživljavaju je onako kao oprosti, pa onda s njom barataju. Dakle, to je moj odgovor na pitanje o francuskom jeziku. Marko, ti, dakle, prepravljeni smo engleskim jezikom i tako snosimo svi posljedice toga, a ti imaš jedan posebno tumačenje zašto ne bi nikako smio engleski gotovo nadvladati hrvatski, a to je neki povijesni aspekt. Odem malo šire, dublje, pa onda malo i skandaliziram ljude kad kažem, evo recimo neki odgovori na pitanja. Prvo hoću reći da čast mi je uopće što sam tu u ovakvom društvu se našao, jer ja sam zapravo stasao na prijevodima Mije Pervan i Vjere Balen, oni su me uveli u to, i da kako i Mate Marasa, i da ne govorimo o pokojni Zlatko Crnković, a da ne kažem naravno da pri tome onda čitam savjete Nive Sopačić, bez toga mislim da nijedan prevoditelj ne bi ni mogao zapravo jezditi kroz taj svoj tekst i probijati se i u ostalom ulaziti u polemike s lektorima koji kasnije taj tekst kad prime pod svoje, dakle morate se i vi naoružati nečim. I naravno, dr. Jozić koji nastavlja divnu tradiciju Hrvatskog instituta, pogotovo što je meni korisno, to je taj korpus vaš, to je krasna stvar i treba često posezati za tim korpusom. A naravno i druge stvari, recimo ovaj pravopis koji napokon mi se često nađemo u vatri, mi kao prevoditelji, sad govorim, ja malo govorim kao lingvist, kao prevoditelj, često se nađemo u vatri između tog deskriptivizma i preskriptivizma, a evo ovaj pravopis nam je napokon omogućio da kažemo, na primjer, podrijetlo je, na primjer, preferirana riječ, ali i podrijetlo je također u upotrebi. Dakle, da ne moramo stalno ili birati, osim kad ima dobrih argumenata da se to čini. Dakle, slušao sam svoje kolege, pa sam onda nakupio tu neke bilješke. Dakle, za engleski konkretno zašto? Vrlo jednostavan odgovor. Mi smo bili pod Mađarima, bili smo pod Turcima, bili smo pod Njemcima, čak i pod Francuzima smo bili. Pa i tu imamo nekakav razlog ili možda izliku da primamo riječi iz njihovih jezika. Naravno, latinski, grčki, jer smo naslijedili te teritorije, to vas pomovamo. A za engleski, baš ni jedan od tih razloga, dakle, nije opravdan i mi nemamo zapravo nikakvog razloga zašto bismo, na primjer, prihvaćali engleske riječi, a ne mongolske riječi, na primjer, ili bilo kojeg drugog jezika, jer ima i mongolskih filmova, ako je stvar samo u medijima. Dakle, taj sorry sigurno niste mogli čuti od nekakvog generala koji je tu došao, zauzeo Hrvatsku i tjerao vas da govorite sorry. Dakle, mi zapravo sami sebe koloniziramo na taj način, a mi smo jedan od rijetkih teritorija koji Englezi nisu kolonizirali. Također još malo sablažnijih činjenica. Ako odemo daleko u budućnost i daleko u prošlost, onda možemo reći da će hrvatski jezik da tako izumjeti jer i sunce će se ugasiti, ali mislim da će prije toga izumjeti Hrvati. Jer ako gledamo što se događa u drugim dijelovima svijeta, vi ćete teško naći nekakvog stereotipnog Francuza koji govori francuski ako dođete u Francusku. Sva je prilika da ćete naći nekog imigranta koji će vam se obratiti ili ćete ga nešto pitati. A ako se nastavi, dakle, taj trend, ja bih rekao da će Francuzi možda nestati u jednom trenutku, ali francuski jezik će se i dalje govoriti, pa možda to i nas čeka. Opet, ako odemo daleko u prošlost, onda možemo reći da je hrvatski jezik već davno izumro, ako prihvatimo teoriju da Hrvati nisu bili Slaveni od početka, nego su se slavenizirali. Dakle, taj hrvatski jezik je nestao. Ako govorimo o ovom jeziku, kojim, dakle, kad danas govorimo o slavenskoj verziji hrvatskog jezika, onda da, onda se na to nadovezuje što sam malo prije rekao. Međutim, onda opet ako odemo u širinu neku, ako pogledamo kakve situacije u svijetu, mogu bi reći da ipak nije sve tako crno. Jer za mene proces odumiranja počinje kontaminacijom. Dakle, prihvaćanjem barbarizama, ne stranih prilagođenih riječi, nego baš barbarizama koji se ne mogu uklopiti
uklopiti dobro u jezik, a ipak se forsiraju. Sljedeće onda, što slijedi nakon kontaminacije je pidginizacija. Ja sam u jednom razgovoru s profesorom Matasovićem, on je tvrdio da je to onda i dalje hrvatski jezik. Dakle, čak i kad vi kažete, ok, sorry, sorry je jedna neutralna riječ, ali ljudi kad kažu sorite, kad se obraćaju u množini ljudima, i sad tu već imamo, znači, jedno morfološko uklapanje u jezik, ili šta onda znači mi sorimo, vi sorite, oni, ne znam, sore ili soriju, ne znam šta će to biti. To je, dakle, već onda pidginizacija. I mislim da tu hrvatski dosta dobro zapravo stoji. Je, ima sorry, ali sorry nije dio standarda. Dok, recimo, ako gledate japanski, ako gledate, dakle, ruski, dakle, jezici koji ima preko stotinu, japanski, ne znam koliko, 150 milijuna valjda govornika, pa njih bi zapravo trebalo biti sram kad bi se usporedili s nama, koji ipak više njegujemo taj naš jezik. Oni su doduše bili pod američkom vlašću nakon 45. pa mogu reći, eto, tih par godina je bilo dovoljno da na nas utječe. Ali nije to to. To je jednostavno nesposobnost, nemogućnost Japanaca da se odupru tom snažnom utjecaju engleski. Oni imaju svoju riječ za računalo, imamo i mi, pa radije kažemo kompjuter, i oni kažu kompjuta. I to je super, jer ono se razumijemo, ali nije super zato što ta riječ opet zapravo engleska verzija neke latinske riječi. Pa sad trebalo bi onda imati nekakvu politiku na koji način se prilagođavaju, pogotovo za nas je sramotno ako uzimamo, mi koji imamo duboku latinsku i grčku tradiciju, i onda preko engleska obuzivamo riječi kao kompjuter, detergent i ne znam što, pogotovo aboriđeni o kojima sam već pisao. Eto, tako da hoću reći da možda nije sve tako crno i mislim da dosta njegujemo taj naš jezik, pa neće tako skoro odumriti. Dobro, lijepo je imati malo optimizma. A mi sad zapravo cijelo vrijeme govorimo o jezičnom standardu. Međutim, Nives je nešto zanimljivo napisala u jednoj od svojih knjiga. U knjizi od, ne znam, do ravnog, preko straha, da hrvatski govornici se baš otkad je uspostavljena samostalna slobodna Hrvatska, od onda baš nekako osjećaju strah da ne bi slučajno rekli, da se ne bi omakla neka srpska riječ, tako da postaju mucavci i nesigurni. Međutim, to se ne događa u dijalektu. U dijalektu ljudi govore spontano. Dakle, ne paze na svaku riječ. Iako sam ja od ovog istog gospodina, gospodina Paes, kojim sam jutro se razgovarala, koji mi je tako izrekao te svoje misli, on mi je rekao da više niko ne govori dijalektom. On mi kaže, i on je iz Dalmatinske Zagore, negdje iz početak ono, bili iz Šibenika, tako mi je rekao. Kaže, niko više ne kaže pjat, lancun i tako dalje. Mislim, doktore Joziću, vi se baš posebno bavite dijalektima. Što biste vi o tome rekli? Po mene možete. Čekaj, Može, nije. Mislim ja na nju. Dobro. Neću ja već sve, može. Ja ću samo nju. Pa dobro, ne bi se baš složio da dijalekata nema, a od toga, da, točno, ja sam se doista bavio dobre dijelo svoga zastavnog rada upravo dijalektima i to je moja velika ljubav, naravno. Od toga, ja nekako držim da su dijalekti one pravi hrvatski jezik. Odnosno, odrasli idiomi, to je hrvatski jezik. Hrvatski jezik naravno se nalazi, ja baš tamo sam rekao, i u gramatikama, u pravopisima, u riječicima i u knjižnim djelima, ali ono što je koljeno hrvatskog jezika, to su hrvatski i organski idiomi, dakle govori naših manjih, oni koji se mogu čuti posuda danas, pa je osim toga, zar nema i film Ne gleda ni u pijanu, dakle nije baš to tako. Osim toga, kad se bavite dijalektologijom, vi kad dođete kao nekako stručnjak za dijalekte, proučavate, te se bake jako trude ne govoriti onako kako inače govore. Onda mora proći jedan vrijeme prilagodbe da ih uvjerite da je upravo onako kako one govore inače, kad mene nema tu, to je pravo, to bih ja htio čuti, snimiti, zabilježiti se. Da, ali što se tiče, ja bih se ipak samo kratko vratio na ove anglizme, odnosno ovaj engleski izraze. I ovdje, kad sam vas slušao sam ja i ok, i super je, čuo sam i te isto izraze. Dakle, i to su isto izrazi koji su
koji prevladavaju u hrvatskom jeziku. Da se nešto može i ovaj pesimizam hladi, da je još gora situacija. Recimo, bilo je relativno nedavno, pa ima tu već možda dvije godine, pojam lockdown, koji je bio sve prisutan. On je doista okupirao kompletan ili cjelovit medijski prostor u Hrvatskoj. I to je, mislim, bilo najčešća riječ koja se uopće upotrebljavala tamo iz 2000. godine, kada je to zapravo i krenulo na jednu ožujku mjesecu. Jedina riječ. Da, to je riječ koja nije stara engleska riječ, nema je u Šekspira. Dakle, mislim da je 1973. godine zabilježeno da je tada prvi put upotrebljena u zatvorskom sustavu bilo potrebno. I zbog toga izmišljena, gotovo je na razini žargonizma u engleskom jeziku. Prije nekih godinu i pol dana, budući da je riječ toliko prevladala, mi smo se dogovorili mi kolegu u institutu da predložimo zamjenu, da predložimo zamjenu zatvaranje. Ako danas uzmete onaj tražilicu Google, pa potražite u posljednjih 6 mjeseci upotrebu riječi lockdown, vidjet ćete da je ona daleko manje i rijeđe upotrebu riječi zatvaranje. Dakle, sada je zatvaranje, vidim i u novinskim naslovima, vidim je da ljudi normalno uopćaju upotrebljavaju potpuno zatvaranje, djelomično zatvaranje, nije baš sve tako crno. Znači, može se na jezik utjecati, ali po mom mišljenju smišljeno, razborito, uravnoteženo, ne ići sa nekakvim novim izmišljenim riječima koji izazivaju podsmijeh, tipa društvo stari. To je također bio zamjena, odnosno prijedlog zamjene koji uopće nije zaživio. Društvo stari. Da, zaživio na razini vica. Pa novo stari. Dakle, evo, to je što se tiče ovoga, samo da se novo vratim, ali što se tiče dijalekata, Mija, jesam mi sad dao dobar švagr. Evo ovako, ja bih prvo htjela reći da ova tvrdnja tvoga Vjera, čovjeka koji te nazvao, mislim da baš nije točna, jer je dijalekt itekako živ, ja sam Dalmatinka, i u Splitu recimo, na otocima pogotovo, na Braču gdje ja ljetujem, to je svakodnevni govor, to je dijalekt. I upravo ovo što kaže gospodin Jozić, iz tih dijalekata, a mi ih imamo 3 dijalekta, koji su 2018. godine kao zlatna formula hrvatskog jezika uvršteni u hrvatsko kulturno dobro, a to je bila ideja doktora Drage Štambuka, pjesnika i diplomata, koji se bavi jezikom uvelike. Prema tome, to je naše bogatstvo. Ja ne bih rekla da izumiru dijalekti. Još uvijek će vam u Zagorju ljudi se obraćati dijalektom. A to što mladi ljudi, naravno, prisvajaju uglavnom engleske izraze, zato što je engleski tako fleksibilan jezik, pa može stvarati imenicu od glagola i obrnuto i tako dalje, može na vrlo elegantan način napraviti složenicu, jel, za koju nama možda treba 4 riječi, a njima samo 2 i tako dalje. Dakle, zbog te jedne ekonomije, ekonomičnosti jezika se to prihvaća. Osim toga, mladi ljudi su u današnje doba, prije pandemije, a možda još i sada, uvelike mobilni, putuju, dolaze u dodir sa drugim mladim ljudima. Engleski koji je zavladao i koji je postao lingua franca, za razliku od francuskog jezika prije 50 godina recimo, jel? Njima je blizak, to je jezik njihove komunikacije i oni unose te stvari u hrvatski jezik. Kad to sjedne, a kad ne sjedne. Ali ja mislim da osim tih anglizama, ja ne mislim da će hrvatski jezik propasti, ali mislim da se hrvatski jezik kvari i da smo mi sami krivi zbog toga što se kvari. Jer izmišljamo nekakve nakaradne hrvatske nadomjestke za recimo izreke koje smo mi imali. Prevodimo sa engleskoga, pa kažemo, Englezi će reći
I wouldn't like to be in your shoes. A mi to prevodimo, mi to odmah prihvaćamo, ne bi volio biti u tvojim cipelama, a imamo svoju izreku, ne bi volio biti u tvoje koži, ili ne bi volio biti ti. Ili, na primjer, imamo, čekajte, tu sam zapisala, ali sad samo da vidim. Evo, ja. Da. Dobro, zadnju minutu, molim? Daj mi minutu, samo malo. Hoću samo da kažem ovo. Samo da. Aha, daj mi minutu, give me a minute. Da, ili at the end of the day. Sad vam svi govore na kraju dana. Na kraju kakvog dana, kojeg dana. Mi kažemo na kraju krajeva. Ili, na primjer, engleski, the man in the street. To je, mi prevodimo sad to čovjek na ulici. A mi smo imali, imamo još uvijek, običan čovjek. Jel? Prema tome, mislim, sami mi to na neki način kvarimo, a osim toga, evo isto, ja sam opet zapisala, recimo, u zadnje vrijeme svi odmaraju, niko se ne odmara, svi zahvaljuju, niko se ne zahvaljuje, svi brinu, niko se ne brine, svi čine nešto na način da bla bla bla, umjesto čine tako da bla bla bla. Puno jednostavnije nego ovo na način. Ja ne znam, taj način je ušao u jezik. Ne znamo na koji način. Da. Ili, na primjer, nemam što za jesti. Mislim, to je tipično, ja mislim, zagrebački, odnosno iz ovoga kraja širega. Nemam što za jesti. Ja sam to prvi put čula kad sam došla u Zagreb. Hrvatski, ja, doktor Jožić je, ja se nadam potvrditi, kažemo nemam što jesti. Ja tako? Nemam što obući. Evo vidite, da. Mislim, takve sitnice kojima mi kvarimo svoj jezik. Ja? I ja se slažem sa doktorom Jožićem, apsolutno, da zakon o jeziku, koliko god je to jedan, ja mislim, u sadašnjem trenutku politički čin, ne bi zapravo napravio ništa dobro, jer sam pojam zakon pretpostavlja sankciju. Ako vi ne poštujete zakon, onda vas na neki način kazne. Kako će vas kazniti ako vi u javnom govoru, evo kao recimo mi sada, jeli, upotrebimo jednu riječ koja ne spada u repertoar hrvatskog jezika. Ko će biti taj koji će mene uhvatiti za rukav ili Marka ili Vjeru ili doktora Jozića i reći, čuj, globa je 1000 kuna, rekao si to i to. Smiješno, jel? Čitala sam intervju doktora Jozića u Jutarnjem listu, u kojem on predlaže, a ja se apsolutno slažem s time, da bi umjesto tih nekakvih rigoroznih mjera trebalo prvo, po mome mišljenju, povećati broj nastavnih sati hrvatskog jezika, počevši od osnovne škole do fakulteta. Ja sam, na primjer, na Splitskom fakultetu, Filozofskom fakultetu, držala radionice prevođenja. Ja sam dobivala diplomirane studente, studentice, koji ne samo da nisu znali engleske riječi, ovo što je gospođa Opačić rekla, nisu izvan onoga svakodnevnog repertoara, jel? Nego nisu znali hrvatski. Oni nisu znali hrvatski. Ja spadam u generaciju koja je u Jugoslaviji naučila dobar hrvatski. Ja to moram reći. I kroz čitanje, naravno, dobre literature na hrvatskom jeziku. Dakle, to. Onda, recimo, nekakva natjecanja u prevođenju, gdje ćemo uspoređivati prevode i ocjenjivati zajedno sa polaznicima kojim se više sviđa, zašto obrazlagati, zašto i tako dalje. Zatim, tribine o jeziku koje ne moraju biti dosadne, koje mogu zaintrigirati mlade ljude. I niz drugih djelatnosti.
na televiziji i na radiju već postoje jezični neki portali koji su korisni, ali koji su vremenski vrlo kratki i nisu česti. Ja bih to uvela češće. To obično ja čujem oko 1 sat, 13 sati, dok kuham ručak. I onda se mislim, pa ovo slušaju domaćice. Pa dobro, neka slušaju domaćice, možda će i one od toga imati nekakve koristi i svoje djeci prenijeti. Ali mislim da bi to trebalo više i češće raditi. Evo, i niz drugih aktivnosti. Hvala. Ja uopće neću ništa raditi fizički u kući dok nemam neku zabavnu emisiju na radiju, zapravo ne zabavnu, nekakti intelektualnu, povijest četvrtkom, na primjer, to mi je strast, to je u četvrtak u 1 sat na prvom programu. Dobro, ovako, sad smo riješili pitanje dijalekata. Nismo dobro, ali ja bih nešto postavila jedno pitanje, namjerno glupo i naivno. Kako sam ja bila novinarka, uvijek su mi rekli na najgluplja pitanja dobiješ najbolje odgovore. Eto, gledam jednu reklamu totalno idiotsku od Bauhausa. Tamo svi nešto rade i onda kaže mora to biti najbolje. A onda neko pita, a zašto je to važno? I sad bi ja pitala Nive s tebe, zašto se mi uzrujavamo? Zašto je to uopće važno da mi govorimo jednim lijepim hrvatskim? Ne znam, je li ovo opet radi ili još radi, valjda radi. Ja moram reći da se uopće ne uzrujavam. Ja se uopće ne uzrujavam. Vi samo pišete knjige. Ja radim ono što mislim da, je... da mogu i trebam raditi. Pitala me novinarka prije ovog sad skupa. Vi tako vidi se da vi volite hrvatski jezik. Da, ja ga u cijeloj njegovoj punini volim. To se ne da naučiti, to ili imate ili nemate. Zašto ne volim neka jela, ne mogu objasniti. Ali ovo što sam rekla, čini mi se da je sada gore, to ja nisam mislila samo na utjecaj i na prodor tih engleskih ili američkih izraza. Mislila sam općenito na pismenost u Hrvata. To sam mislila. Jer gledajte, svi gledamo televiziju i svi vidimo da po ekranu trče neka slova, ne samo u prijevodima filmova, nego i u drugim emisijama, informativnim emisijama. Pa dajte mi objasnite tko to piše i zašto i kako uopće može doći do ekrana.